Poštovani gledatelji, dobro večer. Moj večerašnji gost je zastupnik u Europskom parlamentu, Tonino Picula. Gospodine Picula, dobro večer i vama. Dobro večer i hvala na poziv u emisiju. Slijedi kraći uvodni prilog, pa pogledajmo. Da su u kojim slučajem znali kakve će sve tektonske poremećaje na političkoj sceni prouzročiti izbori za Europski parlament, možda bi građani Hrvatske i u većem broju izašli na njih. Podsjećamo, na izbore izašlo manje od trećine upisanih birača. Kampanja je bila predugačka i dosadnjikava, a pravi crescendo uslijedio je tek u postizbornom razdoblju. U vladajućem HDZ-u otvoreno govore o unutarstranačkoj sabotaži koja ih je stajala petog mandata, a dok se ne pronađe crni, mogao bi stradati jedan ćelavi labud. SDP-ov četvrti, neočekivani mandat, otkrio je kako još partija ni propala, ali i potopio nezadovoljnike koji traže smjenu aktualnog šefa stranke. Navodno, antisistemski Živi zid pak nestaje s političke scene razotkrivši se kao stranka sitnih kokošara, kojima su beriva, bilo saborska, bilo briselska, najvažnija. Sva je prilika da će na njihovo mjesto uskočiti novi samozvani pravednik Mislav Kolakušić, a krajnji rezultat će biti najvjerojatnije isti. Ruža Tomašić osvojila je ponovno mandat, a preostaloj političkoj sitneži, lijeve i desne provinijencije, ne preostaje ništa drugo doli mozgati gdje im se raspršiše glasovi. Što se tiče europske razine, vodeći pučani i socijaldemokrati izgubili su značajan dio mandata, pa više neće moći sami formirati potrebnu većinu. Suverenisti su ojačali, ali nedovoljno da bi u pitanje mogli dovesti samu Uniju, pogotovo jer značajan rast bilježe i izrazito proeuropski nastrojeni liberali i zeleni. Evo, gospodine Picula, osvajanje četvrtog mandata primirilo je strasti u SDP-u, bar ako je suditi po medijima. Međutim, izrečene suspenzije nezadovoljnicima koji su tražili Bernardića u smjenu ostaju. Zašto? Na to pitanje ćemo sačekati prije svega odgovor glavnog odbora koji je te suspenzije na prijedlog predsjedništva i donio. Ja se nadam da će ovo što se dogodilo na europskim izborima, odnosno dobre vijesti za SDP i Hrvatsku socijaldemokraciju, na neki način otvoriti jedan drugi proces u samoj stranci, bitno drugačiji od onih procesa negdje od konca 2016. godine, kada je stranka umjesto da radi svoj temeljni posao, prije svega u javnom prostoru bila prisutna po unutrašnjim blokadama, optuživanju i zapravo svjedoci smo bili i ozbiljnog pada rejtinga stranke. Posljedica naravno tih unutarstranačkih okršaja i dovođenja u pitanje i legalno izabranog predsjednika su i te suspenzije. Da li će upravo ovaj uspjeh koji je nedvojben na europskim izborima doprinijeti da svi zapravo svoje članstvo i dužnost u SDP-u počinju shvaćati drugačije, ostaje da se vidi. Prema tome, vjerojatno jedan od mogućih ishoda ovoga što se dogodilo 26. je i preispitivanje te odluke, ali ne bi žurio. Naprosto, stranačka tijela moraju donijeti odluku. Ja pitam vas jednostavno zbog toga, nije li se Bernardić mogao pokazati velikodušnim kad je već neke od oponenata stavljao na liste? Tad je bio širok, sad kad je dobio, zašto onda ne iskazati određenu velikodušnost, da ne kažem milost? Da. Pa mislim, prije B u abecedi dođe A. Da. Ovo A je zapravo svakako značajno. Doista ste u pravu, ovaj uspjeh koji je pomalo iznenadio i nas same je prilika zapravo da se stranka konsolidira i da dokaže da može obavljati svoj posao i u parlamentu. Ali jednako tako da budemo prisutni i izvan sabora. Jer upravo ova kampanja, ja sam bio praktički negdje 2,5 mjeseca na terenu, pokazala je izuzetne deficite SDP-a kad govorimo o njegovim organizacijskim sposobnostima na terima. Dijelova Hrvatske gdje stranka funkcionira sasvim dobro, ali ima dijelova gdje stranke gotovo pa i više nema. Prema tome, mislim, trebamo se okrenuti poslu. Da li naše kolege koji su trenutno suspendirani doista na nov način shvaćaju i svoje stranačke dužnosti, ja vjerujem da će dobiti priliku da to i pokažu. Što se tiče samog Bernardića, mislim da je njegova pozicija u stranci sada doista osnažena i mislim da i on ima sada priliku na neki način možda prevrednovati i neke svoje pozicije, ali za tako, znate, treba barem dvoje. U ovom slučaju za taj naš stranački tango nije dovoljan samo predsjednik. Mm-hmm. Ipak generalno kad se saberu svi rezultati, dakle, čini se da Hrvatska je otišla u desno. Dakle, opcije desnije od HDZ-a kad se zbroje imaju oko 22% glasova. Pa ajmo ovako gledati. I jedan mandat. Da.
svakom slučaju njihov uspjeh izborni se ne može negirati, on je tu. Međutim, ga gledate od 12 izabranih eurozastupnika, 10 je jasnih proeuropskih orijentacija. I to je također jedna činjenica. Na ovim izborima doista se svašta propitivalo. Nije se propitivala samo želja hrvatskih građana da uopće sudjeluju u jednom procesu koji dovodi do izbora predstavničkog tijela koji je za indijskog zapravo najveće na svijetu. Dakle, predstavlja 512 po novome milijuna stanovnika, 751 zastupnika. Nešto je veći odaziv, ako nismo zapravo se opet proslavili, ali 30% više nego u susjednoj Sloveniji, recimo, da, koja je imala još uvijek ima puno više koristi u Slovačkoj. Tako je. Međutim, naravno, budući da se radi o specifičnim izborima gdje je Hrvatska jedna izborna jedinica, oni koji su poželjeli izaći, oni su glasali, ja bih rekao, ne samo ocjenjujući ponudu političku za Europski parlament, nego su rangirali i same stranke, s obzirom na ono što ne predstavljaju Hrvatskoj, kao i pojedine političare. Utoliko mi se čini da taj otklon u desno je zapravo jedna vrsta konflikta unutar HDZ-a koji je upravo do ovih izbora na neki način monopolizirao pravo da se artikulira ne samo desni centar, nego desnica u cjelini. I tu je došlo do jedne vrlo ozbiljne napukline, kao što se vidi i u uvodnom prilogu, i zapravo to je puno više kriza zapravo desnog spektra hrvatske političke scene. Dakle, neki će reći, ovaj put se nije birala vlast. Pa su onda pomislili ljudi da mogu i onako po nekim individualnim preferencijama. Kad se bude birala vlast, oni predviđaju da će se ta desnica itekako okupiti. Potpuno ste u pravu. Bilo je svima jasno da bez obzira što se radi o izboru za Europski parlament koji bi trebao biti sam po sebi motivirajući za građane da izađu na te izbore, bilo je svima jasno da se nakon ovih izbora ne mijenja vlast u Hrvatskoj. Međutim, jednako tako svima je bilo jasno da će građani svojim glasovima pomoći prije svega analitičarima i samim političarima zapravo da percipiraju kakvu realnu poziciju imaju u susret izbora koji nam sada dolaze, od kojih su svakako najvažniji parlamentarni izbori. Prema tome, ja bih rekao da je ovo bila jedna vrlo kvalitetna anketa između ostalog i građana koji su poslali poruku koliko su zadovoljni sa vlašću, ali jednako tako kako su zadovoljni sa različitim varijantama oporbe, jer i u oporbi nisu svi jednako prošli. Da. Dva dana uoči izbora vi ste u jednom intervju, dakle, govoreći o listi HDZ-a, vladajuće stranke u Hrvatskoj sada, rekli da je zapravo iz te liste da iščitati, mislim da, ispravite me ako krivo citiram, da je to zapravo referendum o samom Andreju Plenkoviću i njegovoj vladi. Sad, kad je taj, uvjetno rečeno, referendum završio, hoće li Plenković ostati ili bi trebao otići? Točno, ja sam rekao ne samo u jednom intervju da je zbog načina kako je on slagao listu, da je prije svega, prije samih izbora poslao poruku u kakvom pravcu želi da se HDZ na neki način formatira u sljedeće dvije godine prije parlamentarnih izbora i preuzeo na sebe punu odgovornost, stavljajući na listu ljude koje očito smatrao prije svega svojim lojalistima. Očito da je on tu izbjegao jednu vrstu korisnog pragmatizma kojim se poslužio njegov prethodnik kada je listu slagao bitno drugačije. Na toj listi pred 5 godina Andrej Plenković je recimo bio na čelnoj poziciji, ali na istaknutim mjestima bili su i ljudi koji su očito mogli prikupiti glasove desnije od desnog Ruža centra. Tomašić i Marijana Petir. Plenković je ovaj put odlučio ne napraviti tako. Napravio listu doista po nekom svom vlastitom ukusu. Vjerojatno mu je kriterij bio koliko ga ko pomaže ili na koga može računati u neposrednoj budućnosti, i izgubio je. O tome ta vrsta političke ponude usmjerena prije svega desnom dijelu biračkog tijela dovela je do toga da HDZ na nekim izborima, javnim izborima, nikad nije dobio manji broj glasova, i to je vrlo ozbiljno upozorenje Andreju Plenkoviću. Da li će on to shvatiti na način da mora odstupiti, čisto sumnjam, jer evo prve reakcije, analitičke reakcije na ovo što se dogodilo, govori da on prije svega traži krivca posvuda osim naprosto u matičnom mjestu problema, to je lista. I naravno konflikt kojeg ima nerazriješen u samom HDZ-u. Da, sa svojim zamjenikom. No, to je stvar HDZ-a, ali ipak vas moram pitati, dakle, 5 godina ste u parlamentu, vi ste zapravo 6 godina ste bili, ovo je vama treći mandat. Zapravo 7,5. Bio sam i onaj, među onoj ekipi promatrača. Promatračima, dakle, je li Ruža Tomašić na neki način fenomen?
Pa njezini rezultati govore da ona ima vrlo jasan politički profil i da ima, što se tiče izbora za Europski parlament, da ima snažnu potporu jednog dijela desnog biračkog tijela. Međutim, kada ona to pokušala konvertirati u Hrvatskoj, odnosno na parlamentarnim izborima, uspjeh nije bio niti sjena ovoga koje je postizava na europskim izborima. To znači da je kolegica Ruža Tomašić na neki način, kada je riječ o europskim izborima, mediji preko kojeg desnica doista šalje poruku. Da. Antisistemska stranka, Živi zid, to je zapravo, je li to već potrošena priča, definitivno. Oni kao stranka jesu, međutim, onaj napon, naboj u hrvatskom društvu koji ne samo Živi zid, nego neke slične opcije stvara i uvijek ih dovodi u fokus javnosti, on nije nestao. Hrvatska je ovoga trenutka doista zemlja u kojoj ima mnogo nezadovoljnih, frustriranih ljudi kojima postojeće stanje ni na koji način ne izgleda perspektivno za njih. I oni vrlo rado poslušaju krajnje pojednostavljenu dijagnostiku situacije u kojoj se društvo nalazi. Vrlo rado slušaju o rješenjima koja mijenjaju u stvari stubokom od ponedjeljka do petka. Počesto naravno ignoriraju ili žele ignorirati demokratsku proceduru. Vole sve više slušati o čvrstoj ruci koja će jednom zauvijek otkloniti naše zelene društvene probleme. E taj, to neraspoloženje neće nestati sa Živim zidom. Zapravo je samo, sad imamo Mislava Kolakušića umjesto Živog zida. Da, gospodin Kolakušić zapravo nastupa vrlo autoritativno i njegova funkcija suca zapravo daje jednu novu dimenziju porukama koje on šalje. Za razliku od ljudi iz Živog zida koji dolaze iz razno raznih životnih zapravo situacija i podloga, gospodin Kolakušić dolazi iz hrvatskog pravosuđa, iz hrvatskog sudstva koje je po mnogim analizama i zapravo doživljaju u Hrvatskoj jedno od matičnih mjesta naših ukupnih slabosti. Jer sad kada dođe netko iz tog miljoja i kaže da tu treba augijeve stavlje početi čistiti, automatski sve što kaže dobiva dodatnu težinu. Da. Ta retorika je ovaj put upalila dakle u Hrvatskoj, međutim ta retorika s obzirom na vaše 7,5 godišnje iskustvo, koliko je ta retorika prihvatljiva u samom Europskom parlamentu gdje on ide? On će se vrlo dobro uklopiti tamo, jer, kao što sam rekao, pazite, imate 751 zastupnika. Pa nema tu naprosto, kako bih kazao, profila političara kojeg određeni dio biračkog tijela, tih 512 milijuna ljudi, ne bi na neki način rado čuo i podupro. Prema tome, gospodin Kolakušić sa svojom retorikom će se tamo vjerojatno naći u sredini sa ljudima koji šalju slične poruke, koji jasno zvuče vrlo autoritativno, koji naprosto zagovaraju različite prečace između problema i njihovog rješenja, koji naprosto se ne obaziru na proceduralne smicalice i mislim da njegova retorika koja zvuči ovako sada pomalo ja bih rekao i osebujno, egzotično, u Europskom parlamentu ne bi previše odskakala kad analiziram govore nekih ljudi koji se imao priliku čuti u zadnjih 7 godina. Kolika je stvarna snaga nakon ovih izbora takvog tipa političara? Dakle, kolika je njihova stvarna snaga u Europskom parlamentu kad je u pitanju donošenja odluka? Pa prije svega moramo znati da Europski parlament je jedno tijelo koje je izloženo stanovitom paradoksu. Naime, kada je 1979. on ustanovljen kao parlament, on ima uglavnom jednu vrstu savjetodavne uloge, nije ni na koji način sudjelovao u donošenju nekih krucijalnih odluka koje su formirale Europsku uniju. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, tako je naravno europska integracija bivala sve kompleksnija, sve slojevitije, obvezivala je sve više zemlje članice, tako je Europski parlament dobivao sve više ingerencija. Vrhunac je Lisabonski sporazum, evo 10 godina je već prošlo od njegove primjene, je dobio gotovo 100 novih ovlasti. Ali kako je Europski parlament postao sve utjecajniji, tako je interes građana da sudjeluju u izboru zastupnika u tom Europskom parlamentu padao. I pad je bio do 19. Evo, prvi put nakon 20 godina. Čime da se to naprosto... Pa zato što dobar dio građana Europske unije doživljava europsku priču kao nešto što gotovo pa zakonito iz generaciju u generaciju ide samo po sebi. Političari se dogovore da ćemo bolje surađivati u monetarnoj sferi, da ćemo bolje surađivati u okolišnim pitanjima, da ćemo bolje surađivati u pravima potrošača, energetici i ribarstvu.
Ali oni pravi problemi u percepciji građana na neki način ostaju vezani za izjašnjavanje za nacionalne parlamente. I sada naravno imate taj parlament koji je ove godine bio pod pritiskom da će se odjedanput u njega useliti jedan veliki broj ljudi kojima nije cilj ažuriranje Europske unije. Dakle, da budu prilagođeni, nego njegovo anuliranje. I očekivalo se, naravno, nakon uspjeha prije svega takvog tipa politike u Italiji, jer Italija nije bilo kakva ona jedna od osnivačica Europske unije. Na kraju krajeva rimski sporazumi su potpisani, jasno, 57. godine. Očekivala se Ukrajinska doista... Ukrajinska je treća zemlja, odnosno naravno, četvrta, naravno. Ako uznamo u Veliku Britaniju. Oni su dobili puno, ali tih negdje oko 150 zastupnika koji su ušli iz različitih antieuropskih, čak eurofobičnih stranaka, zahvaljujući naravno volji biračkog tijela, imaju jednu tvorničku grešku. Naime, oni su toliko heterogeni između sebe da oni po nekim ovim pretpostavkama neće uspjeti formirati samo jedan niti samo dva kluba, nego će morati vjerojatno djelovati kao i do sada u 3-4. Jer da bi vi formirali neku grupaciju u Europskom parlamentu, morate imati barem 25 zastupnika iz pet različitih zemalja članica iz 7 stranaka. Ovoga trenutka, već u prvih 10 dana nakon izbora, pokazalo se da gospodin Salvini, gospodin Orban, gospodin Kaczynski ili Marine Le Pen teško mogući zajednički tramvaj, a kamoli formirati zajedničku skupinu u Europskom parlamentu. Da li je uopće moguće po vama iz vašeg europskog iskustva ujediniti desnicu? S obzirom da kad god se govori o ujedinjenju desnice, odmah iziđu dva problema. Prvi problem je oko teritorija, drugi problem je oko povijesnog nasljeđa. Je li moguća neka uvjetno rečeno crna internacionala? Teško mi je ovoga trenutka dati jednoznačan odgovor na to pitanje, ali čini mi se da je upravo Europska unija zapravo ključ koji je konačno otključao nakon stoljeća i tisućeća rata u Europi taj jedan prostor u kojem različite zemlje, različite tradicije, različiti interesi mogu funkcionirati optimalno. Ono što zapravo desnica traži, a to je razgradnja tog modela i vraćanje ingerencija na nacionalnu razinu, zapravo ne bi donijelo ništa dobro, jer bi već idućih mjeseci nakon razgradnje Europske unije ponovo svom silinom izbilo na površinu prije svega neslaganje nacionalnih interesa. I tu naravno nisam siguran da ovoga trenutka a desnica ima politički kapacitet da taj proces pokrene, i drugo, ja sam čak siguran da oni koji retorički govore protiv Europske unije, kada bi se suočili sa posljedicama njezine razgradnje, vrlo bi brzo odustali od tog cilja. Da, imamo sad već bivšeg austrijskog vicekancelara koji za Hrvate i Hrvatsku kaže šajze, je li tako? Da. Koji je ekstremni desničar. A imamo i Mađare koji na čim kartama uglavnom nema Hrvatske, bar dobrim dijelom. Zapravo ima Hrvatska. Ako odete u Mađarsku na bilo koju, ne baš na bilo koju, ali odete na pumpne stanice, vi onda možete među onim džinđama koje se tamo prodaju, naočalama za sunce ili sendviče, možete naći i autonaljepnicu Velike Mađarske. Prema tome, ima Hrvatska ili je dio Velike Mađarske? Da. E, da se vratimo sada ljevici. Dakle, i demokršćani pučani su izgubili znatan broj mandata, izgubili su i ljevica, odnosno ona klasična socijaldemokrati, socijalisti. Kako to tumačite? Prije svega, ovo je prvi put da dvije najveće grupacije u Europskom parlamentu do sada, dakle, pučani i socijalisti, odnosno demokrati, zajedno sami nemaju većinu u Europskom parlamentu. Negdje smo, razlika je sada između pučana i socijalista, mislim, 30-ak mandata. Izgubili su, kao što ste vi rekli, i pučani, izgubili su i socijalisti. Međutim, čini mi se da ovoga trenutka taj gubitak je kompenziran izvanrednim uspjehom zelenih, koji su nametnuli zapravo jednu posve novu vrstu političke agende, koji su, nažalost, moji socijalisti, demokrati, socijaldemokrati možda ignorirali u proteklih 10 godina, a ona je rasla pred našim očima. To su pitanja očuvanja okoliša, koje jedan put postaje ne više ezoterija kojom se bave naprosto neki NGO, i tamo to postaje krucijalno političko pitanje koje utječe na osjećaj sigurnosti, koje utječe na ekonomiju, koje utječe naprosto na
političke institucije. Prema tome, neki čak govore o crveno-zelenom ili crvenom zelenilu, jel, crvenim zelenima. Jel? I mislim da su uzeli jedan, naravno, dobar dio glasova koji je tradicionalno išao socijaldemokratima, ali su oslabili radikalnu ljevicu koja je na ovim izborima znatno pala. I ne mojmo podcjenjivati ni uspjeh liberala. Prema tome, kada zapravo stavite taj paralelogram, dakle, poučene socijaldemokrate, zelene i liberale, njih čekaju, naravno, teški pregovori oko agende koji će u institucijama Europske unije braniti sljedećih 5 godina, ali zapravo taj izlazak građana na izbore itekako je pomogao upravo ovoj četvorki, a ne samo desnici. Ko će činiti tu parlamentarnu većinu po vama? U ovom trenutku, dakle, imamo liberale, imamo zelene, zapravo pučanima i socijaldemokratima je dovoljni su zapravo liberali, je li tako? Da. Ali čini mi se da ja mislim ovog puta pučani neće riskirati i pokušati stvarati neku vrstu manjinske vlade, jer upravo je koalicija koju smo sada ispratili između liberala, europskih konzervativaca i reformista i pučana, ona naprosto je pokazala da je kao model istrošena. Na kraju krajeva nemaju samo problemi SPD-ovci u Njemačkoj, pala je znatno i podrška strankama Angele Merkel, odnosno CSU-a u Bavarskoj. Da. Prema tome, ukoliko je doista cilj, ne ova ista Europa, jer nema statusa quo, prostor za status quo se rapidno smanjuje, ja mislim da odgovornost na svim razinama i među pučanima i među socijalistima demokratima mora biti jedna vrsta široke koalicije koja će se dogovoriti možda o ne stotinu zajedničkih projekata, nego recimo suženom broju nekih 10 i 15 vitalnih stvari gdje naprosto treba pokazati građanima da Europska unija postoji zbog njih, da mora biti u skladu s njihovim očekivanjima i sigurnosti. Jel? Kako bi se onda na izborima 2024. ovaj jedan ozbiljan, ja bih rekao, plimni val zapravo onih koji bi željeli Europsku uniju anulirati, doista sve u prihvatljive okvire. Da. Macron je već jasno dao do znanja da njega priče o tim famoznim špic kandidatima uopće ne zanimaju. Da. Ja sam u ovoj kampanji zapravo govorio cijelo vrijeme da se na izborima za Europski parlament 2019. ne nude samo stranke, jasno, sa svojim programima ili pojedinci koji to mogu realizirati, nego da se nude i vizije. Možda prvi put u povijesti izbora za Europski parlament vi ste imali sučeljavanje vizija. I to nekoliko. Ja bih samo možda 3 ili ne znam 4 nabrojio. S jedne strane imate naravno notornog Viktora Orbana koji još uvijek djeluje i izgleda da će ostati u krilu pučana, koji je ponudio koncept neliberalne demokracije. On bi zadržao naravno institucije demokratskog društva, ali bih ispraznio od njihovog liberalnog zapravo sadržaja. To je jedna vrsta snažnog autoritarnog modela upravljanja državom. Prvi ni zadnji koji se pojavio, ali ga je on osvježio. Ja? S druge strane, znači nasuprot neliberalnoj poziciji, nalazi se superliberalni predsjednik Francuske koji onda nudi jednu vrstu uklanjanja različitih barijera, koji zagovara uspostavu novih evropskih institucija koje djeluju nadnacionalno. On se suprotstavio, kao što ste vi pitali, konceptu špicen kandidata, ne zato što je imao nekakvu osobnu averziju prema nekom od kandidata, nego on je rekao ne, ako imamo špicen kandidata moramo imati i transnacionalne liste. Što naravno nije prihvatljivo mnogim manjim zemljama, jer je vrlo mala mogućnost da netko iz manjih sredina plasmanom na tu listu. Logično je, ali sve u svoje vrijeme. Ja? Prema tome, kad govorimo o Macronovoj ponudi, ona je ostala tu negdje između. Ja? Stoga Macron ima vrlo tvrd stav prema proširenju Europske unije. On zagovara naprosto da se Europa mora prije svega srediti unutar vlastitog postojećeg dvorišta, tek onda da zapravo u perspektivi razmišlja da li nekome ponuditi novo članstvo, što za Hrvatsku nije jednostavno pitanje. Ja smatram da Hrvatska kao zemlja koja ima zapravo dijeli granicu ne sa jednom, nego sa 3 zemlje u različitom stupnju pristupanja Europskoj uniji, dakle Srbija, Bosna, Hercegovina i Crna Gora, to ne može biti drugorazredno pitanje. A isto vremeno od svog europskog susjedstva odijeljena bodljikavom žicom. Da to neko rekao pre 6 godina, nama bi to bilo čudno. Dakle, znači imate tu Orbanovu viziju, imate Macronovu viziju, naravno imate onda viziju socijaldemokrata koji naravno inzistiraju na socijalnim stupovima, jer očito da je jedan model upravljanja Europskom unijom
istrošen, zapravo njega je najviše su ga istrošile dvije Barozove komisije, jer tada Europa nije dobro reagirala na krizu uvezenu s one strane Atlantika, koja je tamo relativno brzo zaustavljena, ali Europa je zapravo pokazala svoje razine. Zašto? Je li bilo riječ o neznanju ili nečim interesima? Mislim da se odgovor na vaše pitanje krije zapravo u konceptualnim i strukturnim razlikama između Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Ono što razlikuje Europsku uniju od Sjedinjenih Američkih Država nije samo broj zvjezdica na zastavi. Sjedinjene Američke Države su zajednička država, 50 jasno saveznih država. Europska unija nije zajednička država, ona je zajednica država. I kada se suočila sa zapravo jednom krizom jedne vrste kapitalizma, Europska unija je trebalo daleko više da se zapravo konsolidira i da ponudi neka rješenja koja će sačuvati ekonomiju, političko jedinstvo, otvoriti perspektivu. I čega su se sjetili? Zahvaljujući prije svega ne Barozo, on je samo čovjek koji je zapravo izveo ono što je dogovoreno negdje drugdje, upiren prstom u gospodina Schaubla, tadašnjeg ministra financija jasno, koji su zapravo rigoroznom politikom štednje, kako bi konsolidirali financije pogođene različitim balonima, koji je zapravo žrtvovao dobar dio onoga po čemu je Europska unija garantirala generacijski napredak, a to je država blagostanja. Prema tome, mnogi socijalni servisi države su nestali praktički između 2008. i 2009. negdje do kraja krize 14. i 15. I to je možda zapravo ono pravo plodno tlo na koje su izrasli ono što mi popularno zovemo populisti, koji su ostali naprosto razočarani činjenicom da ta Europska unija više nije mama naprosto koja skrbi, nego je na neki način postala maćeha, odnosno zaštitila interese kapitala, banaka, a s druge strane izložila je, ja bih rekao, jednoj tržišnoj utakmici, one koje po logici stvari ne otpadaju lako. Da. Moto vaše stranke na ovim izborima je bio ravnopravnost. Dakle, rame uz rame, ravnopravno. Gdje to Hrvatska nije ravnopravna u odnosu na druge zemlje Europske unije? Pa nažalost u mnogim stvarima. Jasno. Evo, možete reći konkretno. Pa idemo gledati ovako, kad gledate razvojne indikatore, onda se pokazuje za nas jedna neugodna činjenica da smo 1. srpnja 2013. kada smo ušli, bili smo negdje na 61%. Sad smo pali. Za 3%. Za 3% smo pali. S tim da ja mislim da... Čijom krivicom? To je pravo pitanje. Nije Brisela, nego prije svega Zagreba, odnosno vlade koja u 5 godina, odnosno vlada koja u 5 godina nisu očito uspjele na pravi način iskoristiti taj instrumentarij koji se nudi članicama koje ulaze. Zašto je to tako? Pa i meni je malo zagonetno, jer kad zapravo znamo da je Hrvatska zemlja koja je u povijesti Europske unije najduže pregovarala. Jer mi da bi ušli u orbitu Brisela, mi smo morali riješiti odnose sa jednim gradom u blizini Brisela, riječ o Hagu. Prema tome, vjerojatno je dobar dio tog kapaciteta političkog i svakog drugog pregovaračkog bio koncentriran na mnogo stvari, ali zemlja očito nije bila dovoljno pripremljena da iskoristi ono što se pruža novoj članici. Pri tome, zato je zabilježen ta naš pad, koji se vidi između ostalog u korištenju onog instrumenta koji je uz politiku proširenja, uz zajedničko tržište i uz euro kao izraz tog monetarnog jedinstva bio nama najdostupniji, a to su strukturni i kohezijski fond. Tu smo negdje ostali pri samom dnu Europske unije, ja mislim da se to sad nešto popravilo. Ali... sad je i BDP prvi put. Tako je, 20%. I mislim da tu naprosto gdje se to odražava? Kad kažem ravnopravnost, ona ne može biti apstraktna, moraš reći što misliš po tim. Ja? Kad kažeš ravnopravnost, onda mislim prije svega ravnopravnost regije. Jer u Europskoj uniji imate 28 država, ali imate negdje, možda ću, govorim vrlo ovako pojednostavljeno, ima negdje oko 400 različitih regija. Kad vi zapravo gledate Hrvatsku, znači njezina područja, njezine regije, vidite naprosto da u zadnjih 5 pa i više godina cijeli prostori su na neki način devastirani. Da, opustošeni. Opustošeni su. Ja. Prema tome ne možete optužiti ljude što odlaze, jer oni naprosto su iskoristili mogućnost da odu da si priskrbe bolje uvjete života. I ne samo to. Ne postoji samo želja, kad govorimo o odlasku ljudi, da zarade više. Nego postoji naprosto jedna vrsta prezira prema hrvatskim institucijama. Odlaze jer im se gadi ova sredina. Pa,
razgovaramo između ostalog i o uspjehu gospodina Kolakušića. Jel? I to je jedan od indikatora zapravo kako građani ocjenjuju domaće pravosuđe. Na kraju krajeva ozbiljne istraživačke kuće iz Europe su registrirale podatak da hrvatski građani od svih u Europskoj uniji imaju najlošije mišljenje o vlastitom pravosuđu. Prema tome, ljudi su otišli. Da bi se ipak situacija popravila, moramo koristiti te fondove, moramo naprosto donijeti osjećaj da pripadamo jednoj zajednici koja je stalo do ljudi, ja? Izjednačiti te razvojne disparitete. Je li realno tražiti od Europske unije da nam kompenzira to što su naši građani otišli u Europsku uniju? Ma ne, ma ne. Ma ne, to je naprosto, ja razumijem u žalu. To se čulo u predizbornoj kampanji. Ćemo tražiti sad ratne reparacije, ko što su se sad sjetili, čini mi se, u Grčkoj, da ćemo od Njemačke tražiti ratne reparacije. Mislim. To je, i njih čeka kampanja. Prema tome, ona je jedna ognjica, jeli, predizborna, koja tjera Grke da govore to što govore i vjerojatno je ponukalo i neke naše političare da traže jednu vrstu kompenzacije. Naravno da Europa ne može ostati njema, ne može ostati gluha i slijepa na jednu činjenicu koja je po mom sudu više utjecala na funkcioniranje institucije Europske unije nego migracije. Koji su naravno napravili svoj politički impakt. Naime, mi govorimo o izbjegličkom valu iz 2015. godine koji je iz temelja stresao Europsku uniju jer nije našla ni zajednički ni dobar odgovor na to pitanje. Da. Govorimo o 1,5 milijuna ljudi. A što reći? Od 25 milijuna ljudi koji su između 1990. i 2015. otišli s istoka Europe na zapad Europe. Oni su napravili politički učinak i u sredinama iz kojih su otišli, jer je otišlo stanovništvo koje bi vjerojatno kroz izborni ciklus se glasalo za neke liberalne ili liberalnije političke opcije. Njihov odlazak se osjetio prije svega porastom autoritarnosti u tim zemljama. Međutim, u zemlju koje su došli, znate, kad vam dođe 25 milijuna kvalificiranih, voljnih, sposobnih ljudi, to utječe na nadnice. One počinju stagnirati. Da. Nisam vodio razgovor sa jednim briselskim taksistom ili radnikom u Francuskoj ili u Španjolskoj koji mi je rekao da u zadnjih 15 godina oni za istu količinu novca mogu kupovati sve manje i manje. Neko se naravno koristio. Da. Ekonomije su cvjetale, jer poslodavci su imali koga zapošljavati, banke su imale kome izdavati kredite. Međutim, ja mislim da je utjecajni moment tih 25 milijuna ljudi na europske institucije koji su otišli s jednog kraja Europe na drugi, nego izbjeglički val iz 2015. godine. I o tome Europa mora. Ima različitih ideja. Da se pojačaje ulaganja u obrazovanje, u sveučilišta, da se na neki način stimulira investicije koje onda doprinose razvoju i tako dalje. Ja se nadam da će idući sastav europskih institucija o tome voditi računa. Da, spomenuli smo Krona, zapravo i problem odlučivanja. Jedan od prijedloga koji se može čuti je stvaranje, zapravo ukidanje institucije VETA. Dakle, da se mora o svemu pitati baš svaku od 28 država, ako ne dobijete suglasnost, da ne može niš proći. Puno se vraćamo na onu moju tezu zapravo da Europa ne može skokovito rješavati svoje probleme jer se ne radi o zajedničkoj državi. Jedna od jamstava da se svi u takvoj Europskoj uniji osjećaju pitani jest i sadašnji način odlučivanja. Inače, kad govorimo o europskim politikama, za razliku od eura i zajedničkog tržišta, koji su vrhunac te vrste jedinstva, to su ružne skraćenice pa idemo ih prevesti. Znači, europska zajednička i sigurnosna, europska sigurnosna i obrambena politika su uvijek bile najslabije karike europskog zajedništva. Skoro pa ih nema. Gotovo pa ih nema, iako moram reći u zadnjih 3-4 godine je negdje od terorističkih udara i od svega onoga što je to izazvalo, počelo se doista napredovati u koncipiranju takozvane sigurnosne autonomije Europske unije. Formirani su i fondovi i agencije, na kraju krajeva i ta permanentna strukturirana suradnja je zapravo iz članaka Lisabonskog ugovora je postala realitet i sada se doista očekuje da u ovom razdoblju kad će trebati donositi ozbiljne odluke, da se možda preinači način odlučivanja o njima. Ne, naravno, ne bi se ukinulo pravo veta, odnosno konsenzualnog odlučivanja svema. Radi se o tome da se pregovorima dođe do jednog seta područja u kojem bi bila potrebna kvalificirana većina za njihovo donošenje. Da. Imam dojam, a vjerovatno i vi dok ste bili sad u Hrvatskoj, da zapravo prosječan građanin i ne zna kako funkcionira ovaj dosta jedan komplicirani, dakle, briselski aparat. Evo, sad imamo jednu situaciju gdje je predsjednica države prozvala doslovce povjerenika Nevena Mimicu da on zapravo nije dovoljno
branio hrvatske interese tijekom svog mandata, a radi se zapravo o čovjeku koji je bio povjerenik, ako se ne varam, za međunarodni razvoj i u čijom je fokusu više manje bila Afrika, ali tako? Ne samo Afrika. Ne samo Afrika, ne ali samo Afrika. Kao najnerazvijeniji kontinent, vjerovatno zbog toga najviše. Da, da. Da. Kako vi zapravo ovaj, ipak možemo reći napad, dakle, predsjednice na Nevena Mimicu na početak, tko je u pravu? Da. Prije svega, ne čudi me, ali mi nije drago što dobar dio naših građana možda ne znaju dovoljno o funkcioniranju Europske unije, jer bi mogli donositi sami kvalificirane stavove. Ali me čudi to od predsjednice. Prije svega treba znati da Europska unija danas u ovom brzo rastućem svijetu ima svega 7% stanovnika. Svega 7% stanovnika. Tih 7% stanovnika Europske unije, kakva god da je, bremenita problemima, proizvodi negdje oko 30% svjetskog bruto društvenog proizvoda. Prema tome riječ je o jednoj potentnoj zapravo zajednici. S druge strane, ono što mene kao socijaldemokrata, kao ljevičara, raduje, to je da u Europskoj uniji se dnevno, dok vi i ja razgovaramo, odvija 50% socijalnih transfera u svijetu. Sav ostali svijet, znači Kina, Indija, Japan, Australija, Sjedinjene Američke Države, Kanada, Brazil, čine drugih 50%. Da. Znači, Europska unija, bez obzira na ovaj pritisak politike, odricanje i tako dalje, još uvijek je prostor u kojem zapravo socijalno ili socijalna zaštita funkcionira. Ali ono gdje je zapravo Europska unija prvak broj jedan, primus inter pares, naviše, to je razvojna donacijska pomoć. Europska unija je područje, prostor politički koji najizdašnije zapravo novcem pomaže različite oblike depriviranih u svijetu. Onaj kom je povjeren da u ovome mandatu, znači Junckerovom, vodi brigu o tome da je taj novac stigne tamo gdje treba i da na neki način širi tu jednu vrstu podrške iz Europske unije onima kojima je naprosto razvoj potreban, je Neven Mimica. I naravno da po prirodi svog posla taj čovjek mora biti i u Africi, neovisno je li crna ili nije crna, mora biti u Južnoj Americi, mora biti u Aziji, mora biti svagdje, u Bangladešu. Ja? I mislim da on svoj posao radi dobro i zapravo uprijeti prstom u gospodina Mimicu kao neko ko je otuđen od života u Hrvatskoj potpuno promašeno. I to zapravo kazati na dan kada je na konferenciji koja treba nešto meritorno reći o brendiranju Hrvatske, a ona je govorila da moramo apostrofirati prije svega naše sposobne ljude i naše prirodne ljepote. Izabrati tako kriv primjer, to samo zapravo govori o jednoj vrsti malicioznosti. Možda je ona prije svega htjela reinterpretirati svoju postizbornu izjavu da su se neki političari otuđili od naroda, prije svega misleći na neuspjeh HDZ-a, pa je htjela transponirati tu kritiku na nekoga koji zapravo i ne može odgovoriti. Da, dobro. Kad ste već spomenuli, dakle, vanjsku politiku, dakle, predsjednična inicijativa je inicijativa Triju mora, upravo se to događa, dakle, u Sloveniji ovaj put. Ta inicijativa je jednim dobrim dijelom bila doživljena u Europskoj uniji kao američki trojanski konj, kao nešto ono što bi trebalo razmontirati, pogotovo u onom dijelu istočne Europe, od stare Europe. Dakle, gdje je ta inicijativa danas? Hoće li biti što od toga? Pa ona živi konferencijskim životom. Naprosto svako toliko se dogodi nekakav skup na kojem se govori da je to dobra ideja, da je ona važna ideja, da će ona povezati zapravo prostor između Baltika, Crnog mora i Jadrana, dovesti zapravo do jedne vrste premještanja, prepoznavanja Hrvatske kao dijela gotovo pa Zapadnog Balkana, kao zemlja koja ima tu jednu vrstu srednjoevropske i mediteranske profilacije, što naravno možemo raspravljati koliko je to dobro, koliko nije. Međutim, ovoga trenutka, kažem, osim priča o tome koliko je to projekt značajan, on ne pokazuje ništa u ovome realnom svijetu da se išta dogodilo, da se polažu neki novi kilometri plinovoda, da se naprosto u tom nekom gospodarskom projektnom smislu i događa. I meni je ta priča interesantna jer kada se ona pojavila, govorilo se o jednoj izrazitoj antipatiji Njemačke prema tom prijedlogu.
Njemci čak nisu ni u početku ni sudjelovali, upravo jer navodno nisu bili sigurni o čemu se zapravo tu radi. Iako bi se o njemačkom ponašanju, s obzirom na Sjeverni tok 2, moglo jako dugo razgovarati. Njihovo prisustvo na ovoj zadnjoj konferenciji meni se zapravo čini da sam shvatio da toga neće biti ništa, pa zašto ne da se i lijepo slikamo na takvoj konferenciji. Da. Evo, LNG terminal se ipak radi u Hrvatskoj i američki ministar energetike tvrdi da je to fenomenalno. Da, to je očito poprimio retoriku svog šefa kojemu je sve fenomenalno. Ja? LNG terminal na Krku je prolazio različite faze i očito da postoji i snažan otpor lokalne zajednice prema njemu, koja je naravno i sama prema tom LNG terminalu u različita vremena imala različite stavove. Ja? Neprijeporno jest da Hrvatska mora igrati značajniju ulogu zapravo u planiranoj energetskoj uniji, Evropske unije, jer meni se čini da će se granice političkog utjecaja, prije svega u budućem svijetu, da će one pratiti ne samo državne granice, nego upravo tu vrstu teritorija kroz koju prolaze različiti cjevovodi, plinovodi. Ja? Prema tome mi tu jednostavno moramo biti dio tog svijeta. Meni je osobito drago da je u sklopu ovog europskog semestra, jučer Europska komisija izdala taj komunike što se tiče Hrvatske, gdje je pozdravila našu rješenost da sudjelujemo u proizvodnje energije iz obnovljivih, odnosno čistih izvora, što je meni izuzetno drago, jer ja sam na agendu europske politike stavio otoke, ali ne otoke samo kao otoke, nego sam ih prije svega ugradio energetsku priču. Evo, i prvi novci dolaze. I bit će. Kako će izgledati ta otočna energetska priča, na čemu ste se vi fokusirali? Pa trebalo bi izgledati jako perspektivno. Da otoci zapravo budu energetski autonomni. Energetski autonomni, ali prije svega da se na njima, da ih se, kako bih rekao, da se njihovi onako vrlo osjetljivi prirodni društveni ambijent ne siluje nekakvim idejama koje će se pokazati neprovedivoma, imat će skupi socijalni trošak. Dakle, kako je uspjela zapravo ideja da se same otoke prema kojima vladala jedna vrsta političko-statističke averzije. Oni ih čak ne žele statistički posebno pratiti, jer onda kada ih statistički prate, onda imaju podlogu da netko zahtjeva novce za njih. Ovako, dok su utopljeni u neku drugu statističku cjelinu, onda oni ostaju neprepoznatljivi. Međutim, energetika je bila ključ, jer pred 3 godine je donesena deklaracija, 14 zemalja je potpisalo čista energija za sve europske građane. To je derivirano na posebnoj konferenciji koju je otvorio Cipras i Njete u čista energija za sve europske otoke. Dakle, ne obnovljivo, nego čisto, jer obnovljivo je drvo. Da. Nije nam cilj paliti šume. Ja? Ali znači čisti zapale izvori su. Zapale se same obično. To ćemo morati pitati neku drugu instituciju. Ja? Ali recimo, ako odlučite dobivati električnu energiju na otocima iz snage sunca i vjetra, to je onda posve druga priča i Europska unija je odlučila da to želi i plaćati. Ja? Prema tome, pilot projekt 26 otoka, od kojih ni manje ni više nego 10 hrvatskih. Kad ste spomenuli američkog šefa, dakle, opet citiram, dakle, Trump je prilikom posjeta Velikoj Britaniji pozvao Veliku Britaniju da napusti Europsku uniju bez dogovora i da jednostavno ništa ne plaća. Čak im je savjetovao da tuže Europsku uniju. Da. Nešto to liči sve skupaj. Pa to mi zapravo govori da je klatno globalizacije s jednog kraja krenulo na drugo, jer zapravo dok je ta globalizacija koja je na neki način globalizirala prije svega interese kapitala, a nije globalizirala u jednakoj mjeri solidarnost na planeti, jer dok je to klatno zapravo bivajući na jednoj strani favoriziralo američki kapital koji se selio naprosto u one sredine gdje zbog niza razloga su ljudi koji rade, na neki način nisu imali ni sindikalna prava, gdje su bili eksploatiran, ja? Dok je donosilo profit zapravo američkim kompanijama, ja? Dok je ta vrsta pravila igrala u korist američke ekonomije, bilo je sve u redu. Međutim, onoga trenutka kada je globalizacija do te mjere ojačala različite punktove na svijetu i počela proizvoditi negativne učinke koji su se osjećali prije svega među radno ovisnim stanovništvom u Sjedinjenim Američkim Državama. U tom trenutku, naravno, i političko klatno se želi vratiti nazad. Izabran je predsjednik, naravno, koji je naprosto živi primjer jedne vrste transvestije. To je milijarder koji je često upada u probleme sa zakonom, poreznom inspekcijom, jel? Koji je do tad živio uglavnom u reality showovima. Jel? Ali je imao vrlo jasnu poruku na izborima pred 3 godine sa America First i očito da je pogodio tamo gdje je trebalo. Pobjedio je gospođu Hillary Clinton, koja je bila predstavnik establishmenta.
i koja je naprosto bila već s obzirom na tu svoju političku karijeru laka meta za nekog takvog koji je nastupao dosta autoritativno zahtijevajući da se ponovo respektira nekadašnja američka pozicija. Inače, interesantno kad govorimo o američkoj radničkoj klasi, zadnji zapravo američki političar, jel' govorimo o top političarima među demokratima, bio je Lyndon Johnson. On je zadnji koji je dobivao većinsku podršku među američkim bjelačkim radništvom. Na tome to su 60. godine. Nakon toga puno se toga promijenilo i Trumpov izbor se nije dogodio u političkom i socijalnom vakumu. Ali može li Europa i na koji način uopće odgovoriti na ovo evidentno podrivanje koje dolaze Europske unije od strane, dakle, Sjedinjenih Američkih Država? Ja sumnjam da je čak bez njegovog znanja, njegov guru, dakle, Steve Bannon, zapravo otvoreno educira i podržava pokrete koji idu na razgradnju Europske unije. Pa zapravo europski projekt da bi bio u prvoj polovici 21. stoljeća validan, da bi imao perspektivu na razini na kojoj je posao izvjesno odrazio u drugoj polovici 20. stoljeća, upravo na ovom primjeru ima zapravo priliku da položi taj stres test. Jer ni Sjedinjene Američke Države danas nisu one koje su bile do prije ne 50 godina, nego prema 10 godina. I upravo sad se na neki način moraju dati odgovori na pitanja kako i na koji način preživjeti između s jedne strane saveznika koji ti to više nije, koji teško preko usta prevali potvrdu obveze iz članka 5. NATO-a da jedan brani sve, pa na kraju krajeva pred godinu dana optužio Crnogorce da se sprema izazvati treći svjetski rat, a ko su oni, jel? A s druge strane imate naravno obnovljenu moć Rusije u vidu ruskog predsjednika koji mu također ne odgovara da Europska unija, ne kao ekonomska sila, nego kao jedna zajednica vrijednosti, uđe u njegov prostor i na neki način stane na put onome što on želi napraviti. Ja gospodina Putina doživljavam kao neku vrstu postsovjetskog Justinijana. To je znači jedan od onih nasljednika upravljača tog prostora koji bi želio obnoviti nekoć izgubljeni svjetski primat. To do jedne točke je i napravio. Međutim, sada mu se nalazi na zapadu Evropska unija koja nije zajednička država, nego zajednica država, koja u mnogome nije riješila otvorene probleme vlastitog funkcioniranja, koja mora pronaći rješenja za probleme koji se ovoga trenutka nalaze na stolu i znači nalazi se u jednoj vrsti strateškog sendviča. Da ne govorimo da je tu i Erdoganova Turska, koja nije beznačajan faktor, to je zemlja koja se u zadnjih nekoliko godina riješila kemalizma, koja u mnogome postala jedna vrsta snažne autoritarne države koja od nula problema na granici ima probleme praktički sa svima, jel? I koja želi interferirati kao i Rusija, kao i neke druge zemlje neposredno u mekom trbuhu Europske unije. To je Balkan. Kad spominjete Rusiju, dakle o Balkanu ćemo malo kasnije, kad spominjete Rusiju, nije li već suludo egzistiranje na sankcijama dok najjača ekonomija Europe, Savezna Republika Njemačka, ne misli odustati od Sjevernog toka? Tako je. Naravno i politika Angele Merkel je bila izložena snažnoj kritici dok s jedne strane se zalaže za sankcije, s druge strane popušta svom gospodarstvu koje treba plin i to treba ga u velikim količinama, treba jednu predvidivu isporuku tog plina i bez ikakve grižnje savjesti nakon Sjevernog toka 1 kreće u izgradnju Sjevernog toka 2, a istovremeno recimo zabranila je dole Bugarima i Turcima da uđu u deal sa Gazpromom i da sagrade južni tok 1. Prema tome to se radi o tipičnoj hipokrizi koja vjerojatno nije pomogla osjećaju koherentnosti unutar Europske unije. Na kraju krajeva imala je nedavni fight sa francuskim predsjednikom Macronom oko toga. To je sada stišano, ali upravo ste, to je naprosto teško branjiva pozicija. Da. Spomenuli ste Balkan. Evo, pred neki tjedan smo gotovo imali eskalaciju dodatnu ovoga bilja. Slutilo je čak i na nekakav oružani sukob Srbije i Kosova. Vi ste, da kažemo gledateljima, bili i posebni izvjestitelj Europskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu i Kosovu. Kako vi vidite ovaj sukob između Kosova i Srbije u onom dijelu zašto se Europska unija toliko zapravo protivi prijedlogu da te dvije države razmijene teritorij? Ako one to hoće dobrovoljno, u čemu je problem? Da. Naravno, znate sami odgovor kojeg ću vam ponuditi. Jel? Prije svega to neće riješiti problem, to će ga samo zapravo multiplicirati. Ovog trenutka je posve jasno da je pregovarački proces između Beograda i Prištine, koji je posredovan Europskom unijom, zapao u krizu.
zapravo već se negdje godinu i pol dana tu ništa nije dogodilo. Da. Traži se političko rješenje na tragu, ja bih rekao, nečega što je udaljilo svijet od nuklearne kataklizme 70. godina, a to je završni dokument iz Helsinkija, znači final act iz Helsinkija, koji je, ne dirajući naravno neke političke realitete, uspio za isti stol okupiti sve protagoniste i antagoniste tog dijela europske povijesti i dogovorili su se zapravo o ne diranju granica. Ja. I to je naprosto funkcioniralo dugi niz godina. Sada, kada bi se zapravo otvorila ta mogućnost razmjene teritorija, doista nema nikakvog jamstva da se neće sličnim instrumentarijom poslužiti i oni u konfliktnim zajednicama koji imaju različite demokratske i gospodarske i deficite i etničke napetosti, da na sličan način međunarodnoj zajednici predlože isto rješenje. Meni se čini da je to put kojim Europa ne bi trebala krenuti. Čini mi se da je srpsko-kosovski čvor rješiv pod nekim pretpostavkama. Ali te pretpostavke ne mogu uključivati razmjenu teritorija, jer mi se čini da ih predlažu prije svega politike koje nisu do kraja iscrpile u poštenoj vjeri sve ostale pregovaračke mogućnosti. I čini mi se da to rade kako bi prije svega osigurale vlastitu poziciju unutar vlastitih granica. Da. Gospodin Vučić, srbijanski predsjednik, dobro zna da bez rješavanja odnosa sa Prištinom ne može ući u Europsku uniju. Ne samo da on ima taj problem, on ima i nekih drugih vrlo ozbiljnih problema o kojima govori Europska komisija u svom zajedničkom izvještaju. Jel? A što se Kosova tiče, ono doista ovoga trenutka se nalazi upravo u jednoj vrsti unutarnjeg preispitivanja kako nakon rata i stjecanja države, to su situacije koje su poznate nama i Hrvatima, jel? Kako zapravo konsolidirati demokraciju. I čini mi se da autoritarni političari koji cvjetaju na Balkanu posvuda, u želji da zapravo ostanu na vlasti, da se cementiraju, svjesni da neće sutra ući u Europsku uniju, sve više pribjegavaju ti nekakvim rješenjima koji bi naprosto situaciju mogli samo zakomplicirati. Obično se gospodin Picula kaže, ako se to dogodi između Srbije i Kosova, onda se otvara mogućnost i podjele Bosne i Hercegovine. Ali ja ne vidim tu nikakvu usporedbu. Ako se Srbija i Kosovo dogovore oko razmjene teritorija, to je njihova stvar, ali ja sumnjam da će se ikad oko, da se mogu Federacija BiH dogovoriti sa Republikom Srpskom o tome da Republika Srpska bude pripojena Srbiji. Kreativnosti balkanskih političara nikad kraja. Jednostavno se mogu stvoriti međunarodne okolnosti uz, recimo, slabljenje naprosto multilateralizma kojem svjedočimo ovoga trenutka, jer multilateralne organizacije jednostavno slabe. Najjače države svijeta jednostavno izlaze iz multilateralnih aranžmana. Evo, Trump je naprosto vjerojatno peti međunarodni sporazum kojeg su dogovorili njegovi prethodnici napustio, od iranskog sporazuma, klimatskog sporazuma, zaustavio je pregovore oko TTIP-a, naftu je doveo u pitanje. Što vi znate danas sutra zbog nekog vlastitog interesa, oni koji misle da naravno time rješavaju neki svoj nacionalni problem, ne bi poduprijeli nekakav suludi avanturistički prijedlog ovog tipa kojeg ste vi sada iznijeli. Da. Prema tome, bolje se držati principa, bolje pregovarati sljedećih 5-10 godina, nego se poslužiti zavodničkom aurom jednog takvog zdravorazumskog prijedloga. Znamo kako to izgleda na Balkanu i ne samo na Balkanu. Da. Spomenuli smo BiH, vaše kolege iz, mislim, na socijaldemokrate Bosne i Hercegovine su vas, mislim, prošle godine žestoko napali ili pretpošle, zato jer je, i vi držite da je postojeći ovakav sustav koji zapravo jednom konstitutivnom narodu ne omogućuje da izabere svog predstavnika u predsjedništvo Bosne i Hercegovine dugoročno neodrživ. Šta se tu uopće može promijeniti? Ko može promijeniti i imate li vi za takav svoj stav uopće podršku, dakle, u Europskoj uniji? Mi se čini da ne. Ja imam podršku u onom dijelu posla kojeg ja radim. Ja sam, dakle, voditelj izaslanstva Europskog parlamenta za odnose s Bosnom i Hercegovinom i Kosovom. Hoćete to i ostati sad u drugom mandatu? To ćemo vidjeti. Da. Sad ovisi sve o pregovorima, moraju se ponderirati učinci rezultata, pa ćemo naprosto vidjeti. Vidjet ćemo. Jel? Uglavnom, iza mene je 5 godina pokušaja naprosto da se Bosna i Hercegovina na neki način čvršće trasira, jel? I usmjeri, naravno, prema članstvu u Europskoj uniji, ali ja bih rekao na neki način kroz održive etape. Imali smo 14. i 15. koje su bile dobre godine. Ne. Stupio je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju na snagu sa Bosnom i Hercegovinom.
Oni su podnijeli i zahtjev za članstvo, međutim nakon 16. sve je stalo, jer očito je došlo do jedne vrste procjepa. Daytonske institucije u Bosni i Hercegovini više praktički ne funkcioniraju. One su postale smetnja, stimuliraju kulturu sukoba umjesto kulture suradnje, ali evropske institucije, derivirane iz tog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, nikako da zažive. I zemlja se naprosto našla u jednoj vrsti rascijepljenosti. I ja uvijek ponavljam, Daytonski sporazum je dobar sporazum koji zaustavio rat. Ali to je ceasefire dokument. To je ugovor o prekidu vatre. Ali on takav kakav je, ne može poslužiti da se na njegovim osnovama izgradi jedna održiva politička zajednica, multikulturna, ekonomski prosperitetna, koja poštuje kolektivna individualna prava. I reakcija kolega iz SDP-a je naprosto, ja mislim, potpuno promašena. Nisu se oni obračunavali sa mnom, nego naprosto sa stavovima institucija koje sam predstavljao. Da. Evo, još jedni izbori čekaju nas ove godine, predsjednički izbori. Ko će biti kandidat SDP-a? O tom se sada u stranci razgovara, konzultacije teku, vidjet ćemo zapravo što će donijeti. Razmišljate li vi o kandidaturi? Ja sam političar. Prema tome, iza mene je 30 godina, obnašao sam različite dužnosti, od lokalne do međunarodne. Da. I uvijek sam dobro razmislio prije svakog svog poteza. Ako ne bi... vas partija zamoli, vi nećete odbiti. Ja nisam vojnik partije, ja sam samo jedan socijaldemokrat koji je prošao različite faze uspona i padova SDP-a, ali uoči svakih izbora, ja respektiram naravno izjašnjavanje ljudi i ja smatram da su izbori na neki način i anketa koja zapravo govori o tome kako vas građani ocjenjuju. Naravno, funkcija predsjednika Republike je izuzetno odgovorna i prije nego što se bilo tko izjasni o kandidaturi, mora dobro promisliti i mora nekoliko točaka spojiti. To je politika, financije, organizacija i naravno mogućnost da se dio pobjede. Vaših kolega otvoreno zagovara zapravo da bi kandidat SDP-a trebao biti Zoran Milanović. Je li vama to prihvatljivo? Pa ja bih volio da se konačno gospodin Milanović odredi prema onome što već traje u medijskom prostoru godinu i po dana. Od njega niko nije čuo ni ja o tome. Prema tome i ja isto također ne želim spekulirati koliko je ta kandidatura perspektivna, koliko nije. Evo, srećom pa vrijeme teče i mislim da će svi koji misle izaći u tu utrku vrlo brzo se morati izjasniti. Koliko vam je zapravo značila podrška Zorana Milanovića koja je došla, dakle, dva dana uoči parlamentarnih izbora? Vaše kolege s liste su je pozdravili. Ako sam dobro primijetio, vi ste ostali prilično suzdržani prema tome. Pa meni je drago da je naša kampanja da privučemo građane na europske izbore bila uspješna, dok da smo glasača više. Da. I još jedna stvar, na samom smo kraju. Dakle, imao sam tu jednu vašu kolegicu koja više nije eurozastupnica. Pitao sam je što se događa sa europarlamentarcima kada im prestane mandat. Rekla je da ona nema pojma o svojim pravima koja postoje. Dakle, koliko vi dakle, kao eurozastupnici možete primati plaću eurozastupnika kad vam istekne mandat? Postoji li takva uopće institucija? Postoji, naravno. Ja bih savjetovao svima koji su bili pa više nisu, da imaju mail adrese, kao zastupnici imat će još neko vrijeme. Da. Upravo jučer ili danas oglasila se takozvana udruga bivših zastupnika u Europskom parlamentu. Jedna vrlo dobro organizirana udruga koja je i korisna, ja bih rekao i politički, i koja pruža podršku svima koji su u tom tranzicijskom periodu. Znači, jučer sam bio ili sam bila zastupnica, danas više nisam, ona pomaže. Što se tiče odgovora direktno na vaše pitanje, ovisi o tome koliko ste bili zapravo zastupnik u parlamentu. Ako ste bili 5 godina, dakle... Mislim da je minimalno 6 mjeseci imate kao zastupnik pravo na punu plaću. Da li još imate i neke benefite, doista o tome nisam razmišljao. Ja sam bio na neki način gotovo pa uvjeren da mi ta vrsta informacija neće trebati. Dobro, dakle, ipak misli se ne samo o saborskim zastupnicima u Hrvatskom, nego i Unija misli o svojim parlamentarcima. Dakle, neće na ulicu, solidna je plaća. S tim je možda vrijedan podatak, ajmo širimo malo znanje, do 2009. godine to je bio džumbus u Europskom parlamentu koji je zapravo pokazao da možete mu davati ovlasti kakve god hoćete, ali ako zastupnici nisu izjednačeni u pravima, da nisu nijednako motivirani. Naime, do 2009. godine zastupnik u Europskom parlamentu je imao plaću
kakvu je imao zastupnik u njegovom nacionalnom parlamentu. Da. Najbolje plaćeni su bili uvijek i u diplomatskom zboru Talijani. Znači, možete zamisliti razliku između talijanskog eurozastupnika i recimo nekog ko dolazi iz... I onda je ona iz Bugarske morao žicati ovog za kao. E, onda je donesena odluka da smo svi izjednačeni u plaćama i da naprosto tu ne smije biti diskriminacija. Evo, još samo kratko oko predsjedničkih izbora. Može li se SDP dopustiti luksuz da nema svoga kandidata na predsjedničkim izborima? Sve ovisi o političkoj odluci, što mi smatramo, da li istaknuti svoga kandidata ili dati nekome podršku, ali to bi ipak prepustio predsjedništvu stranke. Na kraju krajeva izabrani su i da donesu takve odluke i da predlože glavnom odboru. Vidjet ćemo, pa ćemo pratiti. U svakom slučaju, hvala vam lijepo, gospodine Picula, što ste bili gost Z1 televizije. A mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo u utorak u 20 sati i 5 minuta.